Kako to da znanstveni savjet ide u drugom smjeru? Evo ovako. Nažalost, ono što ovdje imamo, ne samo znanstvenom savjetu, već imamo globalno taj problem, da su vrlo jaki komercijalni interesi i proizvođača cjepiva i proizvođača testova, gdje su doslovno ostvareni profiti u stotinama milijarda eura. U Hrvatskoj se isto ostvaruju profiti u milijardama kuna i ljudi koji ostvaruju te profite će naravno dio tog profita usmjeriti u lobiranje da se određene odluke proguraju. A kako smo mi mala država, mi smo nažalost doslovno u situaciji da ljudi koji donose odluku o politici testiranja su ljudi koji te testove i prodaju. I to je ono što je zapravo veliki problem, gdje se isprepliču osobni interesi i ono što je nekakav javni dobrobit, i to je zapravo ono što je strašno u ovoj situaciji.